Dobro, na pitanje o nematerijalnoj kulturi i njezinoj važnosti za hrvatsku kulturu može se svakojako odgovoriti, ali mislim da je nekako najbitnije polaziti od toga da smo mi jedan mali narod bogate kulture i povijesti koji se zapravo od doma romantizma pokušava dokazati u tom nekakvom međunarodnom svijetu. Prvo je to činila intelektualna elita birajući simbole identiteta, a onda kasnije sve ono što je Antun Radić nazvao narodom, danas pod utjecajem UNESCO-ve konvencije, takozvani nositelji kulturnih dobara sudjeluju sve više u tome. Jer izgradnja lokalnih kulturnih identiteta, a onda time i hrvatskog identiteta su promjenljive kategorije i one se stalno mijenjaju i razvijaju, prilagođavaju uvjetima u kojima živimo prema političkoj i društvenoj dinamici. I tako onda i ta nematerijalna kultura zapravo postaje simbolom i u trenutku kad to određenoj lokalnoj zajednici treba ili kad se na nekakvoj nacionalnoj ili međunarodnoj razini uspije nešto upisati kao kulturno dobro. Možemo reći da je to prvo u početku bila borba za nekakvu samostalnost i samobitnost našeg naroda u brojnim državnim upravama kroz povijest, pa onda i režimima, a zapravo je to potreba, eto, posebno od kad je UNESCO-va konvencija uvedena za dokazivanjem u toj takozvanoj areni daleko većih naroda i kultura kao natjecanje športsko, tako i ovo. I Kristin Kutma je govorila o penjanju na Olimp i što više kulturnih dobara je upisano na toj međunarodnoj razini, to smo prepoznatljivi, to smo vidljivi. Pa utoliko onda i ta nematerijalna kultura i kulturna baština postala popularna u Hrvatskoj upravo nakon prihvaćanja te UNESCO-ve konvencije 2003. godine, odnosno kasnije njezinom provedbom od 2008. 2009. nadalje. Možemo reći da smo kao etnolozi uključeni zapravo u istraživanja ne samo materijalne kulture nego i običaja od samog početka etnologije naravno, a osobito mi u Institutu za etnologiju i folkloristiku, odnosno nakon Drugog svjetskog rata od 1948. kad je Vinko Žganec osnovao kao Institut za narodnu umjetnost, gdje radim ujedno i kao etnokoreolog. Pa onda je ta naša struka i prepoznatljivija u javnosti i više došla do izražaja upravo uvođenjem i prihvaćanjem konvencije za očuvanje nematerijalne kulturne baštine. U drugom pitanju se može govoriti koji su najbolji načini rada na promociji i zaštiti nematerijalne kulturne baštine. I tu se može reći da zapravo mi kao struka u neposrednom kontaktu s nositeljima, koje smo nekad zvali kazivačima, sad ih zovemo sugovornicama jer oni sudjeluju zapravo u svemu onome što mi kao struka istražujemo. Dakle, u tom neposrednom kontaktu s nositeljima kulturne baštine donosimo neke mjere zaštite ili predlažemo neke mjere zaštite, a naravno da su oni kao nositelji upravo zbog toga kako je postavljena konvencija postavljeni u središte odlučivanja o tim mjerama i mi možemo biti samo savjetodavni ili možemo pomoći, možemo posredovati između njih i administracije na lokalnoj ili na državnoj razini i međunarodnoj kako već. Zapravo je taj dijalog struke sa nositeljima i brojnim drugim dionicima jako važan zbog njezine promocije i zaštite. Mi zapravo više volimo govoriti o očuvanju jer se radi o nematerijalnoj kulturi i nema tu čvrste materije koje bi se mogla zaštititi, nego je zapravo važnije stvarati uvjete za tu lokalnu zajednicu da može očuvati neko kulturno dobro koje smatra da je važno i da čini simbol njezinoga identiteta. Tako da se govori o živoj baštini i utoliko je to i složenije jer radi se o živim ljudima i često puta se može dogoditi da jedan mali krivi postupak ili riječ može nekoga uvrijediti ili odvesti zapravo to neko kulturno dobro u nekom drugom smjeru koji možda nije poželjan i vrlo je krhka zapravo ta provedba same konvencije, a i nas kao stručnjaka, kao posrednika koji možemo to razumijevati, ali s druge strane smo svjesni toga da postoji jako puno različitih dionika, od malih OPG-ova do udruga, do lokalnih muzeja ili interpretacijskih centara ili turističkih zajednica možda ili obrtnika koji onda na taj način zapravo žele izvući i neku korist u svemu tome i kad je u pitanju nečija korist ili nečije materijalno
dobro, onda tu može doći do različitih prijepora. Iako se znalo dogoditi i u situacijama registracije da čak nije ni bilo riječi o koristi, nego naprosto o terminologiji kojom smo se mi u struci služili, koju jednostavno lokalni nositelji nisu bili spremni prihvatiti, nego su inzistirali na tome da se nešto zove lokalnim nazivom, a ne stručnim nazivom. Tako da, s obzirom da su sad oni u središtu pažnje, moramo biti i toga svjesni i zapravo vrlo refleksivni prema svojim postupcima i znati procijeniti kad u nekom trenutku možemo na nečemu inzistirati ili treba to prepustiti samoj lokalnoj zajednici. I možda onda koliko recimo naš institut ili struka, pa onda i Međunarodna smotra folklora mogu, čiji sam umjetnički ravnatelj, ujedno i doprinijeti zapravo očuvanju i promociji te baštine. Dosta je važna upravo ta stručna i savjetodavna uloga nas kao struke, jer svako zapravo iz svoje perspektive ili subdiscipline etnomuzikologije, etnokoreologije ili kolege iz drugih instituta, poput Instituta za hrvatski jezik, dijalektolozi ili naravno kolege sa fakulteta, sa odsjeka za etnologiju i kulturnu antropologiju u Zagrebu ili u Zadru s odjela za etnologiju i antropologiju ili iz regionalnih muzeja, mjesnih, otvorenih učilišta, centara za kulturu, interpretacijskih centara koji su sad postali vrlo aktualni u posljednje vrijeme i dobro financirani europskim sredstvima. Dakle, taj dijalog među svima nama je jako važan i bitan zapravo u promociji. I onda meni recimo smotra folklora utoliko koristi, jer mislim da je zapravo odličan medij zato što omogućuje i koncerte i organizaciju izložaba i različite okrugle stolove, tribine, stručne promocije knjiga, dakle različite žanrove izražavanja u kojima onda kao struka možemo doprinijeti promidžbi i ne znam, očuvanju te baštine onda na različitim razinama.